The number you have dialed is not in service. Dobar večer i dobrodošli u Stav. Ovo je emisija Mreže TV, emisija u kojoj vi jasno i glasno izražavate svoje stavove na određene teme. I večeras nadam se da imamo zanimljive teme i da će zvoniti 060-500-501. Večerašnja prva tema, istražno povjerenstvo ide dalje. Nakon odbijanja žalbi osumnjičenih u slučaju Agrokor, DORH-ova istraga postala je pravomoćna. Time, kažu, označen je i kraj istražnog povjerenstva u slučaju Agrokor, ako se pita vladajuća većina u Saboru. No, gospoda iz oporbe, kao i predsjednik samog odbora, baš se i ne slaže s tim. Pitamo, treba li istražno povjerenstvo u Agrokoru nastaviti sa svojim radom i ispitivanjem pozvanih, te može li povjerenstvo smetati policijskoj istrazi? 060-500-501. Izrazite svoj stav u našoj emisiji, jasno i glasno, i na ovu temu. Druga večerašnja tema je iseljavanje, pitanje nacionalne sigurnosti. Je li iseljavanje pitanje nacionalne sigurnosti? Naime, problem raseljavanja stanovništva što u Hrvatskoj, što u Bosni i Hercegovini, hrvatskog stanovništva, poprimilo je dramatične razmjere i postalo pitanjem nacionalne sigurnosti. Barem tako tvrdi hrvatski demograf Stjepan Šterc. Pitamo, kojim potezima usporiti, spriječiti, ublažiti iseljavanje, te treba li Hrvatskoj aktivna useljenička strategija? Koga pozvati? 060-500-501. Izrazite svoj stav jasno i glasno u našem programu. 060-500-501. Idemo na prvu temu nakon reklama. Budite uz nas. Emisija Stav ima za namjeru pružiti publici mogućnost za participaciju i iznošenje svojih stavova javno i bez cenzure. No uredništvo Mreže TV poziva sve gledatelje da se suzdrže od iznošenja diskriminatornih, mrzilačkih i neprihvatljivih komentara. Mreža TV oštro osuđuje vrijeđanje na temelju rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, etničkog ili nacionalnog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Stoga ćemo prekinuti svaki komentar gledatelja koji na bilo koji način potiče mržnju prema drugoj osobi ili iznosi lažne i neprovjerene informacije o drugoj osobi. Uredništvo Mreže TV ograđuje se od svakog oblika govora mržnje koji putem etera u programu uživo zbog neprihvatljivog komentara gledatelja dođe do hrvatske javnosti. Da, ovo je Stav, emisija Mreže TV u kojoj vi jasno i glasno izražavate svoje stave na određene teme. Molimo lijepo, predstavite se, odakle zovete i držite se teme. Pokušajte unutar 30 sekundi izraziti svoj stav tako da mogu svi doći na red tko želi. Večerašnja prva tema je istražno povjerenstvo ide dalje. Veliki upitnik te veliki uskličnik. Naime, već sutra bi trebala biti održana nova sjednica istražnog povjerenstva u Agrokoru, no pitanje je u kakvoj će formi ona biti održana. Iako je istraga protiv Todorića i ostalih postala pravomoćna, predsjednik istražnog povjerenstva, SDP-ov zastupnik Orsat Miljenić, namjerava održaviti sjednicu toga tijela. Kažu, po meni je zakon jasan, zakon o istražnim povjerenstvima kaže da ono ne može raditi u onoj temi kojom se bavi istraga DORH-a, državnog odvjetništva. Rješenje o istrazi točno kaže čime se bavi državno odvjetništvo. S druge strane, tajnica povjerenstva HDZ-ova Marija Jelkovac smatra da se ni jedna sjednica više ne bi trebala održati, jer su rješenjem o pravomoćnosti istrage nastupili uvjeti za prestanak rada povjerenstva. Vas pitamo. Treba li istražno povjerenstvo u Agrokoru nastaviti s radom i ispitivanjem pozvanih? Može li povjerenstvo smetati policijskoj istrazi? Što je javno saznala iz iskaza, a da nije prije toga znala? Koliko su ispitivanja korisna? Te kome smeta, a kome koristi rad istražnog povjerenstva? 060-500-501. Je li javnost, vi, jeste li za nastavak rada istražnog povjerenstva ili smatrate da je to sad već stvar policije i da tu se ne treba politika miješati ni najmanje? 060-500-501. Izrazite svoj stav jasno i glasno u našem programu.
Halo, dobra večer. Tko će danas biti prvi? Tko će večeras prvi izraziti svoj stav? Kaže gospodin Miljenić, ako je smisao zakona da se zaštiti istraga, a osoba koja je odgovorna za istragu kaže da joj ne smeta rad povjerenstva, jer je gospodin državni odvjetnik dva puta javno rekao da rad povjerenstva ni na koji način ne utječe na istragu, gašenje povjerenstva je zlouporaba zakona, kaže Miljenić. Dobra večer. Alo, dobro večer. Dobra večer i vama. Tko je? Oproste, da li sam u eteru? Da, slušam pozorno. Tko je? Petar je Joka, to mi je prezime, zovem iz Zagreba, iz Malešnice. Evo, lijepo. Puno ime i prezime, ne, ja se predstavljam. Tako, ovo istražno povjerenstvo. Da? Ja bi dao svoje mišljenje. Slušam. Kad je gospodin Željko Rohatinski propjevao, pod navodnicima propjevao, rekao istinu, sad HDZ hoće da ga da smakne to. Jer znači istina ne smije izaći na vidjelo. Tko je krao, tko je ovo, tko je ono. Mislim, to je moj stav. Mislim. No, jasno. Dakle, vi smatrate da bi trebalo nastaviti dalje sa radom? Tako je, normalno, nek se istraži ko je lago, ko je krao. I to u političkom svijetu. Ja govorim svojim riječima, svojim rječnikom, ne. Jasno. Nek se istraži. Pa ko je kriv, neko odgovara, ako nije, sloboda, majstore. Hvala vam lijepa, Petre. Pozdrav svima u Malešnici. Halo, dobra večer. Halo, dobro večer, gospod Vicković. Slušam, tko je? Gospođa Branka ovdje. Slušamo, Branka. Iz Osijeka, znate, jel? Pa čujte, pa to, šta ovaj čovjek govori? Pa šta ima evo Hatinski, o čemu, neka on govori, on je u Agrokoru, šta oni pričaju, pa to je jedna tolika farsa, to je jedan taki cirkus, ljude maltretiraju po 2-3 sata, pa čemu to vodi, ljudi moji? Ja čujem danas u tramvaju ljudi isto, stari penzioneri isto, njima već na vrh glave to svega, šta rade s tim ljudima, pa to je stvarno već jedna sprdačina nad sprdačinama. To ne pridonosi ništa, neka daju državno odvjetništvo, nek se sudstvo brine o tom, a ne oni papagaji tamo. Hvala vam lijepa, Branka, pozdrav svima u Osijeku. S jedne strane, Petar kaže, treba istražiti sve do korijena, a Branka kaže, farsa, sprdačina. Dobra večer. Halo, dobra večer. Tko je? Čirilka iz Zagreba. Slušamo pozorno. Ovako, ja bih rekla prvo da ovo sada što je povjerenstvo, ono ispituje političku odgovornost od Agrokora, za Agrokor. Dobro. A policija i sud i državno odvjetništvo traži financijsku stvar u Agrokoru. Kud su kretali novci, kamo su odlazili? Znači, vi jeste da se nastavi? Sigurno, da se otkrije konačno ko je i što je radilo se sa Agrokorom. I ko je potpomagala Agrokoru da dolazi do ovakvih stvari koje su se do sad desili. I potpuno podržavam gospodina koji je glavni u Agrokoru da ih tuži jer su mu oduzeli njegovo privatno vlasništvo. Dakle, gospodinu Todoriću. Tako je. Hvala vam lijepa. Poštovanje, živjeli. Halo, dobro večer. Halo. Dobro večer. Dobro večer i vama. Tko je? Jura iz Zagorja. Slušamo, Jura, pozorno. Recite mi zašto nije stav građanski rat Stanković. Zato jer se ja ne bavim drugim kolegama. Sada nam vas je bilo. Hvala lijepa, poštovanje, Jura. Svako ima pravo raditi što mu je volja, a na vama je da izaberete program koji vama odgovara. Ja sam večeras izabrao istražno povjerenstvo, ide dalje. Dobra večer. Halo. Dobar večer. Halo, dobar večer. Dobra večer i vama. Tko je? Katarina je. Slušamo. Iz Črnomerca. Slušamo, Katarina, pozorno. Htjela sam vam reći ovako. Ja sam apsolutno za to da se povjerenstvo i dalje bavi ovim istraživanjem. Dobro. Makar
prava istina, a mi ju svi znamo, bez obzira što ovi neki naši koji se pojavljuju tamo imaju amneziju, samo se bojim da će neko dobiti sinkopu, ali kako god bude, dobro, do kraja da se bave i da se konačno očisti to zlo koje se uvuklo u ovaj svijet, a mislim da će si dobar autogol i HDZ zabiti ovim ako se onemogući da se ovo dalje radi. Samo neka dečki rade. Hvala vam lijepa Katarina. Živjeli. Treba li istražno povjerenstvo Agrokoru nastaviti s radom, ispitivanje pozvanih, te može li povjerenstvo smetati policijskoj istrazi? Dobar večer. Dobar večer, ja sam Božidar iz Zagreba. Slušamo Božidara. Ja mislim da ovdje imaju dvije stvari. Prvo, svrha toga povjerenstva i zakonske odredbe. Svrha povjerenstva, mislim da je to, ja sam ih nekoliko puta slušao, kako razgovaraju, to nema blage veze sa mozgom. Gospodine Vicković, oni se međusobno svađaju, oni jedan drugome postavljaju nekakva pitanja. Mislim, to je živi užas kako to povjerenstvo radi. Ja sam od njih očekivao nešto konkretno, a vidim da je to najčišće mlačenje prazne slame. To je prvo. Drugo, ono što je zakonske odredbe, naime tvrdi se da sa početkom rada policije i istrage od strane policije ovako povjerenstvo više nema svrhe i ono se mora ugasiti. Ako je stvarno taj zakon, a ja nisam to nigdje mogao provjeriti takav, onda nemamo dalje šta razgovarati. Hoćemo, povjerenstvo nećemo, ono se izradi zakona gasi. I treća stvar, gospodine Vičkoviću, kriminalne istrage radi policija. Imamo u tu policiju povjerenja ili nemamo, dobro, ali u jednoj uređenoj pravnoj državi zna se ko obavlja kakav posao. Hvala vam lijepa, Božidare. Živjeli. Dakle, državni odvjetnik je dva puta jasno i glasno rekao da rad povjerenstva ni na koji način ne utječe na istragu državnog odvjetništva i policije. Halo, dobro večer. Dobro večer. Pozdrav vama i reži. Pozdrav. Istražno povjerenstvo treba ići dalje, bez odgode. Hvala lijepa. Hvala lijepa i vama. Živjeli. Šteta nije se gospođa predstavila. Dobro večer. Dobro večer, Marica. Slušamo, Marice. Ja nisam za ovo povjerenstvo koje je sada i odmah bi ga ukinula. A drugo, ako bi već bilo povjerenstvo, ne bih htjela da niko iz Sabora bude i oni koji su u bilo kojoj stranci. Aha. Znači, da, totalno, totalno neutralno. Neovisni koji nisu nikada bili ni u kakvoj partiji, ni u kakvim strankama, a ovi što su sada, ti nemaju pojma o životu. Ja bih voljela da oni istraže, da istraže kakvo je to povjerenstvo, recimo Živi zid ljude pušta, ako neko da 60.000 evra, oni mu usele čovjeka koji nije dao ni kune pa ga brane tamo. A čovjek koji je dao 60.000 Dobro, evra, to je druga tema, Marice. Pa to je druga. Dobro, je, ali, dobro, ali dakle, vi niste za rad ovakvog povjerenstva zato jer je to bez veze vama. Bez veze, niko iz politike. Niko treba iz politike. Naći ljude, dobro, koji su neovisni da tamo nešto kažu i da dođu, dobro, u Sabor. Hvala vam lijepa, Marice, za vaš stav. Što je javno saznala iz iskaza dosadašnjih pozvanih, a da se nije od prije to znalo? Koliko su ta ispitivanja korisna? Te kome smeta, kome koristi rad ovakvog istražnog povjerenstva? Dobro večer. Alo, dobro večer. Dobro večer. Ovdje Brigita. Ja bi jedno moje mišljenje. Ne znam ko je uopće sastavio to državno povjerenstvo, na osnovu čega. Ako policija ima svoje propozicije, zakon ima svoje, mislim da se on nije trebao ni osnovati, po mom mišljenju. Uh-huh. Dobro. Ne znam šta oni tamo rade, šta oni sastanče. Oni samo mogu dati svoje mišljenje, a da utječe na neki predmet i to, mislim da nema ni zakonsko uporište. Znači da on kao tijelo, kao neko povjerenstvo tih ljudi uopće
oni su kao sastanče o nekim stvarima koji ne utječe na, mislim, dovoljno na taj predmet. Znači, oni da, bi, dakle, po meni ne trebali ni postojati. Vi ne smatrate istražno povjerenstvo koje je osnovao inače Sabor Republike Hrvatske uopće mjerodavnim za ovakve istrage? Mislim da ne. Dobro. Jer ako dobro. Nema dovoljnu odluku i snagu te odluke, onda ne treba ni da postoji. Da, i znate bez obzira... šta policija radi, šta dobro. Sudstvo radi dobro. I kako to ide. Vi ne vidite političku notu nigdje tu? Ma, možda je političku notu, ali to sada nije predmet toga. Zna se šta je kad se nešto, kad je neko dug, kada se stvori u nekoj državi dug, zna se koje ministarstvo treba odmah biti na redu. Financijsko ministarstvo dobro. Koje se bavi tim svime, aha. Tako i ovo. Čemu oni uopće služe tu? Hvala ja postavljam pitanje. Hvala vam lijepa, gospođa Brigita. Pozdrav, živjeli. Halo. Dobro večer. Dobro večer i vama. Brat iz Pregrade. Slušamo, braco. Ovako, ovo istražno prvenstvo, povjerenstvo odmah ukinuti, jer nikakve koristi od njih. Znači, u 16 kvadrata oni ne mogu naći jednu kokušak, kamo li među tolkim spisima neke nepravilnosti. Nego, treba postaviti drugo sad povjerenstvo. Povjerenstvo koje će kontrolirati rad policije i državnog odvjetništva. Da neće glavni spisi nestati ili ne biti objavljeni. Jer znamo kako je postavljeno ovaj državno odvjetništvo, a znamo ovaj Bogu hvala i kakva je naša policija. Uzorite i vrla. Oho, jako uzorita. Pa oprostite. Ne uzorita. Pardon, ali ja kažem uzorite vrla, vi kažete ho ho ho. Dobro, a... hvala vam lijepa, gospodin Braco. Živjeli. Treba li istražno povjerenstvo Agrokoru nastaviti s radom te ispitivanje pozvanih? Može li povjerenstvo svojim radom smetati policijskoj istraze? Dobro večer. Dobro večer. Tko je? Ovdje je Vladimir iz Zagreba. Slušamo, Vladimire. Kaže zakon da istražno povjerenstvo prestaje sa radom samo po pitanju za koje je počeo sudski postupak. Dobro. Pa Plenković kad je rekao da mora prestati, ono mora prestati samo po pitanju za koje se vodi postupak. A maratonska odluka za istražno povjerenstvo kaže da treba utvrditi činjenice u vezi okolnosti nastanka poslovnog procesa koncerna Agrokor. I to može nastaviti, jer o tom se ne vodi. Ali o njegovoj današnjoj poziciji na tržištu ne može. Ne može o nastanku njegovih poslovnih problema. Ne može o dugovanjima prema dobavljačima i vjerovnicima. I ne može o ulozi regulatora na tržištu. Jeste li vi, Vladimire, a da se nastavi dalje sa... Zapravo onda ne može dati prijedlog mogućih rješenja. Ali jeste li... A da to i nastavi... Da se samo ono prvo. Znači, samo... koncerna treba izmijeniti saborsku odluku. Dobro. Hvala vam lijepa, Vladimire. 060-500-501. Da čujemo. Istražno povjerenstvo po vama da ili ne, ide dalje ili prestaje s radom. Halo. Dobar večer. Dobar večer i vama. Ja slušam to povjerenstvo. Dobro. Tu treba Todorić dati svoj glas za ove velikane koji su ga uvukli u to. Mislite da bi gospodin Todorić rekao zapravo tko mu je pomogao da bude u ovakvoj poziciji ili komu je odmogao? Koji su pomogli mu puno. Aha. A to su svi iz vlade. A puno je vlada bilo u Hrvatskoj u zadnjih 25 godina. A, pa ti su ga svi potpomagali, a na zadnom sad su sve sterali na njega. Jeste vi za povjerenstvo ili ne? Da. Da, dobro. Hvala vam lijepa. 060-500-501. Da, gospodin Todorić nije dostupan i hrvatskoj strukturi, a kamoli da bi došao recimo u Sabor svjedočiti. Dobro večer. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, gospodin. Dobro večer. Pri telefonu je Marko iz Zagreba. Slušamo pozorno. Gospodin Vicko.
Pa zar to nije čisti igrokaz ove oporbe jadne koja se ponaša ovako kao da su pred njima najveći zločinci ove države? Ako naša vlast postoji, ako tamo imamo DORH koji radi svoj posao, ako u zakonu piše kad se to dogodi da se onda oni ne rade više i tako dalje, pa zašto oni uporno rade ovaj cirkus, hoće i dalje suditi? Oni bi sudili, oni bi uzjašili na njih, sudili bi ih i uživaju. Oni prosto uživaju u onome što rade i zabavljaju ovako negativno ovu našu jadnu državu. Dakle, vi niste za nastavak rada, nema se što razgovarati, ima DORH, ima policija, nek oni to rješavaju, a njihov igrokaz nek bude negdje drugdje. Ma tako je. Hvala vam lijepa, gospodine Marko, za vaš stav. Halo, poštovanje, laku noć. Laku noć i vama, živjeli, ostanite dalje uz nas. Dobro večer. Halo. Dobro večer. Dobro večer, da li sam ja u programu? Jeste, slušamo vas. E, složila bih se apsolutno sa prethodnikom i rekla bih istražno povjerenstvo apsolutno ne. Pa to se svaki pametan čovjek, bez obzira kojoj stranci pripada, mora vidjeti kako ta oporba silno želi iz jedne rečenice stvoriti odmah sliku šta se dešavalo. Pa to je nevjerovatna manipulacija oporbe. Bez obzira na što i kako govorimo o nekim stvarima koji nam se ne sviđaju, ali istražno povjerenstvo nije za ovu grupu koja sada radi iz oporbe, jer oni jednostavno žele na neki način pobjedonosno, kad neko kaže jadan Manolić koji dobro ni ne čuje ni ne vidi, ko zna šta, odmah Manolić je rekao to. Škegro je rekao ovako ili onako, Rohatinski. Prema tome smatram, apsolutno ovaj igrokaz treba odmah prekinuti, odmah. Hvala vam lijepa za vaš stav. Halo, dobro večer. Dobar večer. Dobar večer i vama. Pozdrav Vicko vama. Ovdje Zdravko Polašek iz Zagreba. Slušamo, Zdravko. U vezi povjerenstva, slušao sam kada su ispitivali Gregorića o privatizaciji pretvorbi. Nisu dobro vodili taj razgovor i nisu dobili odgovor od Gregorića da je bio upozoren od doktora Dražena Kalođere i doktora Mate Babića da ta privatizacija i pretvorba koju oni predviđaju zakonom, kojega je donačao Manolić na vladu, da ta pretvorba ne bude uspjela, ne bude dobra, i oni su predlagali da bi pretvorbu trebali napraviti kao što je bila u Češkoj. Aha. Po Vaučeri. Dobro, da, ali jeste li vi, Zdravko, da to povjere... Ali to je omogućilo, dalje, taj zakon je omogućio ovome Todoriću da se obogati, jer taj zakon mu je dao put kako na koji način može doći do velikog... Zdravko, povjerenstva. Jesmo li mi svi zajedno za ili protiv tog istražnog povjerenstva? Ja sam protiv povjerenstva jer nije pokazalo protiv. Da bi ono moglo uopće doći do korijena te privatizacije i toga bogatstva, a za to su određene institucije, policija i DORH i nitko više. Hvala vam lijepa, Zdravko. Živjeli. 060-500-501. Dobar večer. Dobar večer. Tko je? Alo, dobro večer. Dobro večer. Tko je? Alo. Dobro večer. Dobro večer, evo Grlić. Alo. Slušamo. Pa evo, danas sam bio na otvorenju knjige od doktora... Knjige od doktora Gregorića. Dobro. Sala je bila jako puna i ljudi su se oduševili. Da je taj predsjednik u najtežim trenucima Hrvatske države spašašao. A on se ovih dana našao na optuženičkoj klupi istražnog povjerenstva.
kao svjedok događanja iz njegovih vremena. Da. Ovo je žalosno gledati ovaj sabor, ova oporba ne vrijedi ništa. Žalosno, oporba ne vrijedi ništa. Hvala vam lijepa, gospodin Grlić. Evo, čuli smo vaše mišljenje o našoj prvoj temi, o istražnom povjerenstvu. Slijedi nas tema iseljavanje, raseljavanje. Pitanje nacionalne sigurnosti ili ne? Koga mi zapravo bi trebali pozvati? Koje poteze bi trebali potegnuti, ali baš ono, opako, pa onda usporiti, spriječiti, ublažiti iseljavanje, kako riješiti useljeničku strategiju, je li ekonomska kriza glavni uzrok niskog nataliteta u Hrvatskoj. Nakon reklama, budite uz nas! Emisija Stav ima za namjeru pružiti publici mogućnost za participaciju i iznošenje svojih stavova javno i bez cenzure. No uredništvo Mreže TV poziva sve gledatelje da se suzdrže od iznošenja diskriminatornih, mrzilačkih i neprihvatljivih komentara. Mreža TV oštro osuđuje vrijeđanje na temelju rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, etničkog ili nacionalnog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Stoga ćemo prekinuti svaki komentar gledatelja koji na bilo koji način potiče mržnju prema drugoj osobi ili iznosi lažne i neprovjerene informacije o drugoj osobi. Uredništvo Mreže TV ograđuje se od svakog oblika govora mržnje koji putem etera u programu uživo zbog neprihvatljivog komentara gledatelja dođe do hrvatske javnosti. Dobrodošli natrag. Da, ovo je Stav emisija Mreže TV, emisija u kojoj vi jasno i glasno izražavate svoje stavove na određene teme. Molim lijepo, predstavite se kad uđete u eter, odakle zovete i pokušajte unutar 30 sekundi izraziti svoj stav. Molim, držimo se teme. Iseljavanje, raseljavanje. Pitanje nacionalne sigurnosti. Problem raseljavanja stanovništva iz Hrvatske, ali i iz Bosne i Hercegovine, poprimio je dramatične razmjere i postao pitanjem nacionalne sigurnosti, upozorio je hrvatski demograf Stjepan Šterc, istaknuvši kako je posebice ugrožen opstanak Hrvata koji žive u Bosni i Hercegovini, jer bi se njihov broj u toj zemlji u idućih 10 godina mogao smanjiti čak za trećinu. Demografska problematika, kazao je Šterc, nije shvaćena kao strateško razvojno pitanje u našoj domovini, pa su posljedice nastavak svih negativnih trendova i pokazatelja do razine na koje se već ugrožavaju osnovni sustavi u Republici Hrvatskoj. Podaci danas nisu alarmantni, ali bi mogući procesi u budućnosti mogli biti alarmantniji. Ne pokrenemo li odmah demografsku revitalizaciju, vrlo su izvjesni scenariji s 3 milijuna stanovnika za 10 godina. Sve to će izravno ugroziti sustav radne snage, mirovinski, zdravstveni i obrazovni sustav. Problem zaista postaje pitanje nacionalne ili, ako hoćete, državne sigurnosti, odnosno jednostavnije rečeno, opstanka. Vas pitamo, kojim potezima usporiti, spriječiti, ublažiti iseljavanje, raseljavanje? Treba li Hrvatskoj useljenička strategija? Koga zvati? Je li ekonomska kriza glavni uzrok niskog nataliteta u Hrvata? Što nam je činiti svima zajedno da nas ima više u Republici Hrvatskoj, u Republici Bosni i Hercegovini, na ovim prostorima? 060-500-501. Izrazite svoj stav jasno i glasno da ovo je stav Mreže TV. Dobra večer. Dobra večer, Marica je ponovno. Ovako. Ja mislim da svi trebaju rađati djece puno, tako da bi nas bilo više. Džaba Šterc, džaba predsjednica i ne znam ko kad priča. Ja više imam bratića, nas braće i sestara i od ujaka ima nas 250 što smo prvo koljeno. Dobro. Treba pravi djecu, a mom čači nije niko isto je vani radio, ni dobio ni dječjega, nismo je država dala. A svi smo se iškolovali sve, a ovih što dođu na televiziju pričat, kak bi oni, kako ne rađaju, sve bi džaba dali, stanove, sve, a neće djecu da prave. Trebaju djecu praviti, djecu imati, a ne za državu, već za sebe. Mi, nas je čača, desetoro nas ima, svi imamo fakultet. Moj deda ima nas 18, pa su svi ujaci, svi imaju po 5, 7 djece. Nikad im država ne dječjega nije dala. Ja sam isto radila, rekli su imaš veliku plaću, nisam dobila. Dobro, Marice. Dakle, pa samo treba rađati i praviti djecu. Pa sigurno. Dobro. Hvala vam lijepa za vaš stav. Halo, dobro večer.
Dobro veče. Tko je? Ovdje jedna baka iz Zagreba. Slušamo baka. Ja bi o prvoj temi. Slušamo pozorno. Ja bi, na primjer, ukinula ovu povjerenstvo. Komisiju. I zbog razloga jer to je jedan veliki cirkus. Tamo cirkusiraju najviše Maras, Grmoja, a Miljenić im to sve dozvoljava. I to je, mislim, smijurija jedna, mislim da to sramota da se takva komisija uopće oformila. Hvala vam lijepa, baka. Budem im poručili. 060-500-501. Dobar večer. Halo? Dobar večer. Dobar večer, gospodinsko Ivan iz Zagreba. Slušamo. Ja bi za ovu drugu temu samo kratko vam rekao da osnujemo i za to povjerenstvo, jer izgleda da su nama povjerenstva jedina koja mogu nešto riješiti. Samo da budu mladi ljudi koji mogu to raditi. Hvala lijepa. Hvala lijepa i vama. Znači, mladi u povjerenstvu. Halo. Halo. Dobar večer. Dobar večer. Slušam. Dobar večer. Dobar večer. Božo na telefonu. Slušamo. Gledajte. Evo, gledajte, ja bih rekao nešto kratko. Istražno povjerenstvo za Agrokor najmanje se bavi Agrokorom, a pretvorilo se metodom traša u subverzivno suđenje Hrvatskoj državi. Izuzimajući uvijek i to redovno i sistematski megakorupciju SDP-a, HNS-a, Pupovčevih organizacija u Hrvatskoj, prema kojim je Agrokor čista sitnica. Dakle, vi jeste ili niste za nastavak rada? Pa to je smiješno, to je sramota za demokraciju. Sramota za demokraciju. Ti ljudi pojma nemaju šta rade. Hvala vam lijepa, Božo, za vaš stav. Oni pojma nemaju šta rade. Dobro. Halo, dobro večer. Dobro večer. Tko je? Tomislav iz Zagreba. Slušamo, Tomislave. Ovako, potpuno se slažem sa, ajmo reći, mojim prethodnicima što se tiče povjerenstva, jer to je zapravo još sistemi socijalizma. Povjerenstvo za ovo, povjerenstvo za ovo, političko povjerenstvo za ovako, političko za onako, zdravstveno za ovako, to je glupost, to je čisti cirkus. Cirkus. Drugo što se tiče, dajte mi samo reći koja je druga tema, sam se uključio prije 5 minuta. Iseljavanje je pitanje nacionalne sigurnosti. Ajoj. Pa to nije od jučer. Nije od jučer, ali će sutra biti problem. Pazite, gospodine, tvrdim odgovorno, onaj koji hoće raditi, ne sada da treba imati milijone, jer onaj koji je pošten ne bi nikad ni osvojio, ni dobio milijone, ali onaj koji hoće raditi u Hrvatskoj ima posla. Dobro. Ako ja kao slijepa osoba, evo samo ću to reći, ja kao slijepa osoba u Hrvatskoj imam posla. Jutro sam naći posao. Da, dakle, ne mogu vjerovati da neko zdravi ne može naći posao. A što ćemo za idućih 10 godina kad će nam se broj smanjiti poprilično, recimo za 25%? Pa, ali to nije, gospodine moj, od jučer. To je od 1918. pa dalje. Što treba napraviti? Usporiti, spriječiti, ublažiti? Što treba napraviti? Treba jednostavno narod shvatiti jednu stvar. A to je da ako neko hoće živjeti, da on mora nešto i napraviti da živi. A ne svi živjeti na socijalnoj pomoći. Dobro. I samo čeka da im država nešto da. Hvala vam lijepa za vaš stav. Dakle, tu država kao takva, kaže naš sugovornik, baš i ne može puno ako to u svijesti ljudi nije. Halo, dobro večer. Dobro večer. Tko je? Halo. Dobro večer. Zorane, pri telefonu. Slušamo, Zorane. Recite mi, molim vas, samo ako znate adresu gdje je ta škola, što gospođa rečeo, gdje se to uči, kako se pravi puno djece. Je li ima to nekakva institucija gdje bi ja mogao vježbati da napravim što više djece? Dakle, vi bi prvo u školu dobili diplomu, ne možemo neuk ići u posao. Da. Znači, trebali bi osnovati prvo školu koja bi kao takva, definitivno, kaže Zoran, jel ljude osposobljavala za pravljanje puno djece. Pa onda i rađanje puno djece. I za... Dobro. Halo, dobro večer. Evo, to je jedan konkretan, evo, recimo, prijedlog. Ma koliko to vama možda onak
izgledalo. Halo, dobro večer. Dobro večer. Tko je? Zvonimir. Zvonimire, slušamo. Evo ovako, ovaj povjerenstvo je cirkus za hrvatski narod. Ja bih molio predsjednicu i sabora i države da osnivaju jedno povjerenstvo koje bi vratilo pokradeni novac. To ima Ministarstvo financija, pa to bi se moglo vrlo jednostavno napraviti, zar nije? Ba ne znam, ali cirkus je koji uglavnom se traži koja stranka će biti kriva, a ne kako se kako da se vrati hrvatskom narodu pokradeni novac. Aha, znači vi za povjerenstvo baš i niste? Pa jesam za povjerenstvo, ali od kojega bi hrvatska država imala i ljudi koristi nekakve da se vrati novac, a ne da se nađe ko je kriv i ko je više kumovalo u toj igri. Hvala vam lijepa, Zvonimire. 060-500-0501. Dobar večer. Gospo Vicković, evo mene opet. Živjeli, Branka. Bog, sunce. Ba čujte, pa ovo iseljavanje. Pa nije to ko prije 40 godina kad sam bio odlazio. Pa svi će se oni vratiti jako brzo. To ćete vidjeti. Jer ni Njemačka, ni Irska, ni šta ja znam. To i oni su se već se zasitili svih tih radnika i kako ih plaćaju, to možete samo misliti. Nemaju ništa od toga. Svi će se oni, jako brzo će se oni svi vratiti. Vidite, dakle, vi smatrate da zapravo to je jedan običan val koji će se vratiti u Hrvatsku vrlo brzo i mi nećemo imati problem. Pa nije to kao mi kad smo 60 i 70 odlazili. Dobro. Pa nije to isto, gospo Vicković. Nije? Svi će se vratiti, to nije više ni Njemačka što je bila prije 30 godina, sačuvaj Bože. Još je bolja, još je bolja i ljepša, da. Dobro, svi Branka. Svi će se oni vratiti i to jako brzo. Hvala vam lijepa, Branka, pozdrav svima u Osijeku. Dakle, trebali bi samo čekati kada će biti trend vraćanja. Halo, dobro večer. Dobar večer. Tko je? Mogu li nešto reći o povjerenstvu? Predstavite nam se i možete. Katica iz Zagreba. Katice, slušamo. Pa evo, ovo je primjer kako si ljudi nađu način zarade. Članovi povjerenstva, pa to što oni pričaju ne bi niti srednjoškolci pričali. A drugo, za svaku sjednicu oni lijepo dobe dnevnice. I to je novac poreznih obveznika. Dakle, vi smatrate potpuno nepotrebnim rad takvog povjerenstva i oni samo trpaju sebi novce u džep, a ništa neće napraviti. Ma naravno, dobro, naravno. Kratice. Zato postoje legalni organi koji trebaju raditi svoj posao. Jesmo mi država ili nismo? Hvala vam lijepa, Katice. Halo, dobro večer. 060-500-0501. Sa iseljavanjem, pitanjem nacionalne sigurnosti, došli smo do zaključka da treba praviti djecu, a neki predlažu uz povjerenstvo za pravljanje djece da se osnuju i škole. Tako. Da, sve to će izravno, kažu, ugroziti sustav radne snage, mirovinski, zdravstveni i obrazovni sustav. Pitanje je vrlo jednostavno. Što treba napraviti danas da bi se sutra poboljšao broj državljana Republike Hrvatske? Je li ekonomska kriza glavni uzrok niskog nataliteta? Te što nam je činiti svima zajedno da nas ima više u Hrvatskoj? Treba li Hrvatskoj useljenička strategija? Koga pozvate? Koje kriterije stavite? Halo, dobro večer. Dobro večer. Tko je? Ivan iz Nedelišća, iz Međimurja. Slušamo, Ivane, pozorno. E, sad, prijašnja gospođa govorila je da će se svi ipak vratiti koji odlaze iz Hrvatske u inozemstvo. Da, da, da. E, ja sam otišao 69. u Njemačko. Dobro. I puno mogu kazati što sam doživio, što sam radio, koliko sam radio. E sad, to je bilo isto ono doba kao i sada. Ja sada kažem, svi ovi koji idu, mlade, kažemo 30% njih uspjeće. Dobro. Jer radit će s
sve ono što treba i što ne treba. Da bi ostali. Da bi ostali. Dobro. Oni će uspjeti i da nešto prevrijede. A ovih 70% će se vratiti? Koliko godina vrate. Dobro. Evo, onda 30%, kažem ja, živeće normalno. Isto kao i ovdje. Aha. 20% njih vratilo bi se, ali bit će i sram. Sramota što su otišli, ništa nisu donijeli. Dobro. A 20% njih se neće vratiti jer neće imati od čega put platiti. Da. Kući. Pa dobro, ako se iz Njemačke krene pješice, navodno bi se moglo doći. Da, ali po putu treba nešto i pojesti, znate. Da, pa dobro. To neće biti. Dobro. To sam ja doživio. Dobro. I tako mogu svima... Hvala vam lijepa, Ivane, što ste vrlo detaljno u postocima to izrazili. Hvala vam lijepa za vaš stav. Halo, dobro večer. Dobro večer, Lara iz Karlovca. Slušamo, Lara. Ovako, povjerenstvo treba nastaviti dalje sa radom, jer SDP i HDZ to je jedno te isto, ali treba ipak istina se dovesti do kraja. Drugo, ovo iseljavanje mladih, oni idu normalno raditi vani, s time da se zaradi neku kunicu ili kako bi rekla eura. Dobro. Ali da li će se oni vratiti natrag? Normalno da očeju kad bude bolje prilika u našoj Hrvatskoj. Jer za sada naši mladi nemaju nikakvu sigurnost ovdje i treba tu nešto poduzeti od strane SDP-a HDZ-a. Jer to je jedna tisa stranka. Doviđenja, hvala lijepo. Hvala lijepo vama, Lara. Dakle, trebamo napraviti preduvjete da se ljudi vrate nakon određenog vremena. Ili njihovi potomci. Halo, dobro večer. Što je to konkretno da trebamo usporiti, spriječiti, ublažiti iseljavanje? Treba li Hrvatskoj useljenička strategija? Halo, dobro večer. Se čujemo. Da, slušam pozorno. Evo moj stav je ovu. Ovu kuću koja se je gradila 25 godina u Hrvatskoj, ona je građena na pogrešnim temeljima, na kriminalu i korupciji. Tu kuću treba, po mom mišljenju, srušiti i početi graditi sve iznova. Graditi kako su to gradile države koje su uspjele, koje su uspješne i koje nemaju te probleme što imamo mi sa kriminalom, korupcijom, da državne institucije koje bi se morali boriti protiv, one su štite kriminal od policije, državno pravosuđa, da ne govorimo o svima. Hvala vam lijepa za vaš stav. Dakle, počeli smo vrlo konkretno i zapeli smo na rušenju onoga što imamo da bi gradili novo. Zanimljivo. Hvala vam lijepa na sudjelovanju u večerašnjem stavu. Hvala lijepa svima koji ste zvali, programsko-tehničkoj ekipi u realizaciji. I što drugo za reći, nego ostanite i dalje uz program Mreže TV. Želimo vam ugodnu i laku noć.